izvještajima to prenijeti, mislim da je dobro bilo između ostaloga rečeno. Dakle, građani su još prije dosta vremena jasno iskazali svoju glavnu zabrinutost od uvođenja eura. Svjesni i određeni pozitivni, naravno, naši građani jako dobro razumiju i mi smo kao visoko eurizirano društvo i država i svi skupa itekako vrlo usko vezani i bliski sa samim eurom. Međutim, naravno, bilo je da čujemo i što je građani vide kao glavnu manu. I glavna mana eura se najvećim dijelom reflektirala u tom strahu od, kroz zaokruživanje cijena na više, inflatornom efektu samog uvođenja eura. Mi smo o tome puno puta govorili, da je procjena za onih, ne procjena, nego analiza i kalkulacija za onih 7 zemalja koje su uvele euro, u zadnjim krugovima Slovenija, Slovačka, Baltičke zemlje, Cipar, Malta, prosječna efekt na inflaciju bio 0,2 do 0,4% boda u prvoj godini, kao jednokratni efekt. Ali u vrijeme kad inflacija nije bila visoka. Tako je. A mi sada govorimo o stopi inflacije. Vlada je prošli tjedan izašla sa procjenom za cijelu godinu od 7,8% u odnosu na originalno planirani 2,6. Dakle, puno viša u odnosu na ono što bi euro, sam čin uvođenja eura, mogao i trebao doprinijeti toj istoj inflaciji. Dakle, znamo svi genezu ove trenutne inflacije i njenog razvoja proteklih nekoliko mjeseci, nažalost, ta će situacija se nastaviti u mjesecima koji su ispred nas, dakle to nema nikakve veze sa eurom i procesom uvođenja eura u Republici Hrvatskoj. Međutim, na nama je da zaštitimo građane i od onih nekakvih potencijalno dodatnih efekata, zato idemo sa ovim sustavom dualnog ili dvojnog iskazivanja cijena, zato ćemo i naravno pratiti zajedno sa udrugama civilnog društva kretanje cijena, odnosno kako se i na koji način trgovci pridržavaju i da li se eventualno neko ne pridržava. Ja sam vrlo sklon ovom prijedlogu od Ministarstva gospodarstva također da ne gledamo samo one negativne, takozvane crne liste, odnosno da li je neko negdje se ogriješio, onda treba reagirati i treba između ostaloga sve ono što imamo kao instrumentari staviti u funkciju, ali treba između ostaloga i afirmativno djelovati.